Jučer je u 62. godini umro Ante Paško Maleš, dragovoljac Domovinskog rata i umirovljeni pukovnik Hrvatske vojske, no javnosti ponajprije poznat kao veliki zaljubljenik u rodni kraj, Dalmatinsku Zagoru i borac za očuvanje njezine netaknute prirode. Predsjednik Zvona Zagore, koordinacije 37 ekoloških udruga od Zrmanje do Neretve, od 2001. godine ustrajno se borio protiv gradnje Centra za gospodarenje otpadom Splitsko-dalmatinske županije u Lećevici. Pritom je sa svojim prijateljima i istomišljenicima organizirao mnoge prosvjede u nastojanjima da dokažu kako je spomenuta lokacija centra zbog propusnosti krševita tla, mnogobrojnih špilja i povezanosti podzemnih voda s rijekama Krkom i Jadrom apsolutno neodgovarajuća. Argumentima je to potvrdila i nekolicina neovisnih stručnjaka koja je stala uz njih. Posljednja akcija bila je krštenje višestoljetnih hrastova na predjelu Ljutina, samo nekoliko stotina metara od predviđene lokacije Centra za gospodarenje otpadom, kada su i snimljeni ovi kadrovi. Njegovi kolege zavjetovali su se da će nastaviti gdje je Ante Paško Maleš stao.